Hrvatski narode, institucije Hrvatske su urušene i urušavaju se. Odakle je pravo tražiti od ključnih ljudi Hrvatske države da SOA kaže da li je netko ruski igrač, što je tražio kolega Ostojić iz SDP-a, ili premijer čak da kaže SOA javnosti da donese presudu da li su oni veleizdajnici. Tko je to dao za pravo? Najprije su kadrovirali SOA-u, stavili svoje ljude, ima tamo i profesionalaca, međutim su je obezvrijedili. Niti je SOA pravosuđe, niti u dnevno političke svrhe se koristi, nego u zaštitu sigurnosti nacionalnih interesa. A ne u zaštitu Mao Tse-tunga ili Andreja Plenkovića. Pa ovo Mao Tse-tung nije radio. Što rade dva prijatelja neraskidiva iz djetinjstva koja su nastala na Zrinjevcu točno, inkubatoru Mate Granića i Zora Milanović i Andrej Plenković. I svi oni ključni ljudi koji vode sad državu i naš predsjednik sabora Jandroković i Kolinda Grabar-Kitarović. Sve to iz te matice, iz istog legla. I sad ti koji bi morali osnažiti diplomaciju, oni su urušili našu diplomaciju. Tri godine nije imenovan nitko u našim ambasadama i veleposlanstvima. Urušena je hrvatska diplomacija. Jer Briselci misle samo na sebe kao Lolek i Bolek. Neraskidiva veza pupčana iz mladih dana i danas ih održaje, do duše sad se svađaju i privlače pozornost. E tome treba stati u kraj. Granićevoj, zrinjevačkoj politici. Kako je moguće da mi ovdje ne dobivamo saborski zastupnici odgovor? Ja sam Plenkovića pitao da li će slati hrvatske vojnike u istočna ratišta. Nije odgovorio. Znate zbog čega? Je vrijeđao. Vidite ovih dana. Onaj ko glasa mora znati, ja neću glasati za ovu misiju. Zbog čega? Da Hrvatska mora voditi mirotvornu politiku. Mi smo premali da budemo glavni. Andrej Plenković se stavio ulogu glavnoga čovjeka. Da on vodi ovaj rat u Ukrajini. Da će on riješiti taj problem. Međutim, stvari ne stoje tako. Nama u Domovinskom ratu je uveden embargo. Mi smo se branili sami. Nama je samo nekoliko članica pomagalo i da nije bilo Vatikana i Njemačke, ni dan danas ne bi bili priznati. A ovo što se sada radi oko Ukrajine i oko misije i Rusije, hrvatska vojska se ne treba uplitati. Hrvatski vojnik mora ići štititi hrvatsku granicu koja je propusna kao švicarski sir, zaštiti nas ilegalnih migranata. A ne da se SOA bavi s time da li je HDZ veleizdajnici ili što je Ranko Ostojić reka da li je Milanović tražio svoje, da je Milanović ruski igrač. To je najmorbidniji oblik ugrožavanja nacionalne sigurnosti. Najprije imenujete te ljude, na kraju tražite odluke. Umjesto da skrbimo o sigurnosti Hrvatske, o hrvatski vojnik na hrvatsku granicu, hrvatska granica vam je šuplja kao sir. Drago mi je što je ministar ovdje. Šuplja kao sir. Ulaze kako god žele. Imamo izmjenu radne snage. Uveli ste euro. I za mene je to veleizdajnička politika, premijeru Plenkoviću. I vi ste za mene veleizdajnik. Jer euro je nanio velike štete hrvatskoj državi, hrvatskom narodu. Vidite kolika je inflacija. 57% je skuplji kruh nego što je prije uveden euro. To su činjenice. I ne može sad SOA prosuđivati i Plenković pliti prstom ko Hruščov u zemane. E sad neka nas neko prozove veleizdajnicima. Da, vi ste veleizdajnik, simbol nacionalni, to je hrvatska kuna za koju smo se borili u zastavu i pušku na hrvatskom vojniku na ramenu koji mora braniti isključivo interese Hrvatske, a Hrvatska kao država bori se za mir kroz institucije da budu i u Ukrajini i u Izraelu i ne znam, na Bliskom istoku ne znam di, nego Hrvatske, a Hrvatska kao država bori se za mir kroz institucije
da budu i u Ukrajini i u Izraelu i ne znam, na Bliskom istoku, ne znam di. Nego mi preuzeli glavnu ulogu i stavili metu na čelo hrvatskom narodu. E, dosta je toga. Kolega Bulj, koristite izraz veleizdajnik bez da dadete bilo kakve argumente. To što se neko zalaže za euro ne može značiti i nije veleizdajnički, jer se onda i vama koji ste protiv eura može reći da ste veleizdajnik, jer biste vi možda jugoslavenski dinar. Tako da ne govorite takve riječi, takve uvrede i optužbe, jer to nije korektno. To je politički potpuno s druge strane onoga što je prihvatljivo i te riječi ne koristite. Dakle, veleizdajnik je u politici najgora optužba. Onaj koji je veleizdajnik, taj ide na tešku robiju ili prolazi još i gore. Dakle, ljudi moji, molim vas, ne koristimo takav izričaj. Jer nabacujemo se teškim riječima, teškim optužbama, bez ikakvih argumenata. Izvolite povredu Poslovnika. Hvala, lijepo povredili ste. Članak 238. omalovažavate saborske zastupnike. To je moja politička ocjena. I što je Plenkovićeva ocjena da smo mi ruski igrač. Za mene je uvođenje eura veleizdaja. Ja mogu donijeti tu političku ocjenu. I hoćete pitati sa SOU, je li to veleizdaja? Za mene je, jer ste napravili inflaciju koja uništava hrvatsko društvo, koja uništava hrvatske umirovljenike. Kolega Bulj. Šupljena je granica kao sir, vi napotrebljate vojsku. Kolega Bulj, za mene je vi to veleizdaja, možete... To je politička ocjena. Kolega Bulj. Andreju Plenkoviću, samo, molim vas, dozvoljavate da govori da sam ruski igrač velik... ne, i meni spominjete jugoslavijski dinar, vi mi spominjete kolega jugoslavijski dinar. Kolega Bulj, sjednite. Koji ste bili u Srivanjarskom inkubatoru. Sa Milanovićem i Plenkovićem. Kolega Bulj, ajde, prestanite vrijeđati, to je prvo. Vi možete iznijeti svoju ocjenu o euru, ali ne možete zbog toga optuživati nekoga da je veleizdajnik, jer onda je ovdje cijela pola, barem 70% dvorane su veleizdajnici po tom vašem tumačenju. I banalizirate izjave i banalizirate optužbe i molim vas da to ne činite. Kolega Grmoja, izvolite. Povređen je članak 238. Dakle, premijer konstantno crta metu na čelu hrvatskih zastupnika koji imaju svoj stav. Naziva ih ruskim igračima. Jednog hrvatskog branitelja koji se borio za Hrvatsku vi nazivate ruskim igračem. Ne znam jeste li se vi borili. Proglašavate ga nekim ko se zalaže za jugoslavenski dinar, što je skandalozno. Dakle, kada vi to radite, to se može. A kada vama netko da ocjenu vaše politike, onda kolega imamo, Grmoja, onda vi jako imamo dobro problem. Znadete da ja nikoga ne vrijeđam, nego govorim kakva je logika koju upotrebljava kolega Bulj i on kaže oni koji su za euro su veleizdajnici. Ja kažem onda će oni koji su za euro reći onima koji nisu da su veleizdajnici. Pa nemojmo koristiti izraz veleizdajnik, jer kad nekome kažete da je veleizdajnik, taj onda ide na robiju. Ili prolazi još i gore, još jednom ponavljam. Dakle, birajmo riječi, birajmo ocjene. Možemo stav svoj o nekoj temi izreći bez da upotrebljavamo tako teške riječi. Na to apeliram. Kolega Jurčević, izvolite, povreda Poslovnika. Evo, 238. Predsjedavajući, mislim da griješite, jer izdaja, veleizdaja su legitimni pravni, sociološki, politološki, filozofijski termini i legitimno ih je koristiti. Bilo je puno uvredljivijih i težih riječi ovdje, pa niste intervenirali. A kad se radi o tome, dakle, valjda vam je poznato proteklih dana da je upravo vaš nadređeni, dakle neprosvjećeni apsolutist tražio od SOA-e, jel, dakle da se kolega Jurčević, dobivate kad se radi o tome, dakle valjda vam je poznato dakle neprosvjećeni apsolutist tražio od SOA-e, jel, dakle da se kolega Jurčević, dobivate opomenu jer ovo nije povreda Poslovnika nego replika. Izvolite sjesti. Kolega Đakić, povreda Poslovnika. Pravi gledatelj, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put istine života, malo duži video, ali nadam se da vam je zanimljiv bio ako ste pogledali. Evo Miro Bulj, govor, 5 minuta govor, spominjalo nacionalne interese, nacionalnu sigurnost, naravno Hrvatska je u lošem stanju, sve je rečeno, eto, što je Miro Bulj rekao, nema što šta dodati. Uokvireno, ništa nije dobro.
Pa ne znam što je dobro u Hrvatskoj, katastrofa. I evo onda su replicirali Nikola Grmoja, Josip Jučević i Gordan Jandroković, predsjednik Hrvatskog sabora, Hrvatska demokratska zajednica, vladajući. Vlada i predsjednik sabora se buni, kako govori Miro Bulj, tako. A tu vam je tako, eto vidite, dokad će sve loše trajati, kako će sve završiti. Bliža je dalja budućnost, to jedino Bog zna. Jedino Bog može pomoći, treba se moliti Bogu. Kajati se za grijehe i biti strpljivi. Sve je na Bogu, znate, Bog je iznad svega savršen. I Božja je zadnja. Pozdrav.